Lijep pozdrav dragi moji i dobrodošli na kanal Gamela Sweet. Danas ću praviti pavlovu ili puslicu sa jagodama i šlagom. Jedan veoma lagan i osvježavajući ljetni dezert. Ali prije nego što počnem sa postupkom, na ovom papiru za pečenje prvo ću iscrtati krugove 26 cm prečnika. Ova tepsijica je tačno te dimenzije i nju ću koristiti kao šablon da iscrtam te krugove. Ova pavlova torta sastoji se od 3 sloja meringue smjese koja se prilično dugo suši u šporetu na tihoj vatri. Ja ću sva 3 sloja sušiti istovremeno u šporetu. Svaki sloj će biti veličine ovog kruga koji sam iscrtala na papiru. 2 sloja ću sušiti na ove 2 manje tepsije koje mi mogu stati na jednu rešetku, a 3. sloj ću sušiti na ovom plehu. I onda ću ih nakon određenog vremena zamijeniti. Gornji sloj ću spustiti na donju rešetku, a ove donje slojeve ću podići na gornju, tako da se oni mogu ravnomjerno osušiti. Oprala sam i očistila 500 g jagoda i sada ću ih isickati na četvrtinu. A zatim ću ih posuti sa 1 kašikom šećera u prahu, fino izmiješati, pokriti ih plastičnom folijom i ostaviti ih da odstoje najmanje 3 sata. Sa mikserom ću umutiti 4 bjelanaca sa prstohvatom soli u čvrst snijeg. Uz neprestano mućenje postepeno ću dodavati 250 g šećera. Također dodat ću i 1 kašiku limunovog soka. Smjesu ću nastaviti mutiti sve dok se sav šećer ne istopi i dok smjesa ne postane veoma čvrsta i sjajna. Na papir na kojem sam prethodno iscrtala krug, nanijet ću na par mjesta umućenu smjesu i zalijepiti ga na pleh. Tako mi se papir neće pomjerati dok budem nanosila meringue smjesu. U sva 3 kruga nanijet ću po 1/3 umućene smjese. Sva 3 sloja sušit ću u zagrijanom šporetu na 100 stepeni Celzijusa. Nakon otprilike sat i po vremena zamijenit ću slojeve. Donji ću podići na gornju, a gornje ću spustiti na donju rešetku i sušiti ih još sat i po vremena. Kad se slojevi osuše, odlijepit ću ih od papira i ostaviti ih na rešetke da se ohlade. Za fil ću koristiti gotovu smjesu Wilton Soft Icing Mix i umutit ću je po upustvu. Ako Wilton ne možete naći u vašim lokalnim prodavnicama, onda u zamjenu umutite u čvrst snijeg 750 ml slatkog vrhnja ili pavlake sa 3 pakovanja vanilinog šećera. 1/3 šlaga odvojit ću za kraj da premažem i ukrasim cijelu tortu. U ostatak šlaga dodat ću sjeckane jagode i izmiješati sve zajedno. Pola fila premazat ću ravnomjerno preko prvog sloja. Preko ću položiti drugi sloj i premazati ga sa ostatkom fila.
Položit ću i treći sloj, a zatim sa šlagom koji sam odvojila premazat ću cijelu tortu i ukrasiti sa još 250 grama jagoda. Tortu prije serviranja dobro ohladite u frižideru. Eto, dragi moji, vidjeli ste, recept je vrlo jednostavan i nadam se da će vam se svidjeti. To bi bilo sve za danas od mene i vidimo se u sljedećem videu. Ljubim vas sve!